A evo tamo gospodin. Koji? Ja sam Božidar Rauk iz Novog Zagreba, istok. Samo bih postavio, zapravo zapalo mi je ona riječ gdje stoji perspektiva socijaldemokracije. I ja bih zapravo sa naslova ovoga kazao koja je perspektiva ako je kriza sustava vrijednosti, ako je ekonomska politička kriza i ako smo opće interese zamijenili samo osobnim interesima. I na kraju bi stavio ima li nade? I tu je bila riječ. Evo, hvala. Dobro. Samo kratko, idemo vidjeti neki odgovor. Radi o mojoj tezi. Pa perspektiva i je zato što je tako teško, velika. Dakle, uvijek u velikim krizama nastaje velika perspektiva onih koji na probleme koje kriza nameće uspješno odgovore. Tradicionalno je na krizu 847. recimo, odgovorila ova revolucionarna 848. U Europi, gdje je republikanski, demokratski svjetonazor kao građanski skupno se konfrontirao prethodnima, ali je kroz tu 848. i ova socijaldemokratska ideja zajedno sa ovim građanskim napredom. To je 29. slično. Prema tome nije to međusobno isključeno, nego naprotiv, baš je komplementarno. Na veliku krizu čeka se veliki odgovor. Hoće li i teorijski uvidi, ali prije svega politički, odgovorni reagiranja socijaldemokrata ili konzervativaca biti u skladu sa visinom izazova, o tome ovisi kakva im je perspektiva. To se može gatati iz dlana ili iz soca. A oni koji su u političkim strankama mogu djelovati da stranke odgovore na to što bolje. Sigurno je da će netko morati odgovor dati zato što je kriza sada, kao i neke velike u povijesti, je egzistencijalna. Prema tome, neki će se odgovori morati, znači, duše moguće je malo i prolongirati, recimo za 10-ak godina, pa da opet imate novi, još dublji udar, pa da se onda odgovor nađe. Ali nada je, dakle, upravo vezana, nažalost, uz egzistencijalnu dubinu krize. Evo, ja sam sad razumio, drugi put daga, gospodin Teodor Grozdek, tvoj ima sviđa što bi reći. Dobro večer, ja sam Teodor Grozdek. Postavio bi možda dva kratka pitanja, a dijelom se nadovezuju na ovaj problem studentskog bunta i nešto što je Milton Friedman davno rekao: nema besplatnog ručka. Možda kroz tu prizmu bi trebalo promatrati i sam bolonjski proces, odnosno sve ono što je vezano za obrazovanje. Dakle, ako je nešto besplatno, to u principu uvijek netko mora platiti, ili ćemo korespondirati sa gradom sunca Tomaza Campanella i ući u utopističke sfere. Međutim, moje pitanje bi bilo sljedeće. U kojoj mjeri procjenjujete da sadašnja socijaldemokracija može iznjedriti nekog ideologa tipa socijalističkih ideologa od prostora, prvenstveno mislim na Kardelja i na Stipu Šuvara, referirajući se vezano za kulturu na njegovu knjigu Lijevo i desno u kulturi, i u kojoj mjeri procjenjujete da je Keynesov model, da li još uvijek egzistira ili ne, je suštinski osnovni temelj socijalizma, a kasnije i socijaldemokracije, sa društvene scene i de facto anulirao onu osnovnu društvenu potku, a to je radništvo na koje se socijalizam kao takav temeljio i oslanjao. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Grozdeku. Hoćeš ti?
Mislim da je Daga prozivala, ali dobro. Ne, to je za Daga pitanje, ali je ovaj jedan dio isključio bih želio odgovoriti u čemu vidimo tu mogućnost koja bi se ticala samoga, da tako kažem, centra same socijaldemokracije. Znate, ja stojim na stajalištu koje je vrlo blisko jednom Gramscijevom, a onda bih kazao sljedeće. Socijaldemokracija, ukoliko prestanemo nabrajati ona opća pitanja koja se tiču doslovno svih političkih stranaka, recimo u Hrvatskoj, lako ćemo to proširiti na šire, mislim da je u elitizaciji socijaldemokratskog pitanja u smislu rafiniranja toga problema. Dakle, mi ne možemo više, jer vi baš isto tako govorili, da li je moguće da socijaldemokracija, kao bi rekli Roti, jednog takvog teoretičara, da bi se uopće nešto u tom smislu zbilo, da bi se uopće ovo što je govorio profesor Lalović, moglo studente koji su zainteresirani, pa i vitalno za neke, nazovimo to, ideološke probleme, u onom smislu u kojem bar ideologiju nazivamo naprosto idejom koja ima moć vladanja, da bi ih opće imao kao u socijaldemokratskom korpusu političkom ili liberalnom korpusu primiti i s njima bilo što razgovarati u smislu njihovih političkih interesa, onda sve pada u vodu. Nema ih tko primiti. To su stranke koje nemaju mogućnosti recipiranja niti jednog ozbiljnog problema i da bi se socijaldemokracija to mogla imati, ona prethodno mora iznova elitizirati svoje vlastito pitanje, jer s ovim sistemom ide Tito preko Romanije, neće se riješiti niti jedno pitanje. Sva pitanja postaju opća, odnose se općenito generalno na sve stranke i sve se stranke generalno na sustavu prekupljivanja, dakle prekupaca, bave svi sa svim. Znate ko u rukometu svi sve kad se igra, može sezona, može se svi sve. Svi igraju sve. Nema onog vitalnog interesa koji nas apsolutno, moram kazati, baca u oči. Nema po mom mišljenju drugog puta osim ovog kojeg sam ne tako nedavno pronašao u Gramsciju kada zahtjeva elitiziranje praktički, rafiniranje socijaldemokratskog pitanja, to je antifašistički pitanje. To je moj odgovor što se tiče vaših pitanja kako doći do nečega. Ne, ovo drugo što je kolega pitao. Mislim da se ne može očekivati da nema osnova za očekivati da bi nekakva renesansa kenzijanizma bila odgovor na ovu postojeću krizu. Stanovite reminiscencije svuda u svim izumima postoji nostalgija, pa tako i u postkenzijanizmu i u nekim izvrsnim knjigama koje su se pojavile ove godine. Recimo, mene osobno impresionirala najviše knjiga Akerlofa i Schillera, dva američka profesora, jednog Nobelovca, a jednog vjerojatno budućeg Nobelovca, koji su s naslovom Animal Spirits, koji bi slobodno mogli prevesti duh čopora, recimo, ili stada, ili ovako nešto. Duh stampeda je logično zapravo kroz tekste knjige pokušavaju oživjeti jedan segment Keynesove teorije prilagođen behavioralnoj praksi koje su u međuvremenu sve društvene znanosti u Americi manje više od Keynesa na ovamo pribjegle. Međutim, će odgovori biti prosijani kroz političku dugoročnost ovog bail-out, prvo Bushovog pa Obaminog saniranja američke i svjetske privrede, koje na razini financijskog samosaniranja vjerojatno neće biti druga vijeka. I u svakom slučaju će se negdje, god Zupan je bio ekonomist, nisam ja, nego sam politolog,
negdje morati usmjeriti u ovom